ponovo iz naše zemlje, dok privatne kompanije svoje proizvode izvoze u Europsku uniju, državne se bore za preživljavanje i vraćanje starih kupaca i jedne i druge u Travniku, posjetio je premijer federacije Nermin Nikšić. Više od 750 radnika kombinata Borac, koji je nekada bio poznata i profitabilna tvrtka, još uvijek je na čekanju. Plate nisu primili više od godinu dana. Ovi ostali radnici nalaze se u veoma teškoj situaciji. Nemaju primanja, nemaju doprinosa, nemaju zdravstva. Trenutno imamo radnika po 14 mjeseci da nisu dobili ni jedne konvertibilne marke. Upravo je poduzeće Fortitudo zakupilo prostore i strojeve Borca te uspješno posluje sa istim radnicima za razliku od današnjeg državnog poduzeća koje je izgubilo inozemno tržište. U kontakt smo sa kupcima iz Francuske, Njemačke, kupcima koji su bili u Borcu i pokušavamo je vratiti u nove firme sa novim obavezama, novim mentalitetom i ponašanjem u proizvodnji u odnosu na radnike Borca. Interesantno je recimo da sa kompanijom Fortitudo nekadašnji kupci Borca Travnik hoće da radi sa Fortitudom. Sa Borcem Travnik neće. Borac Travnik kao Borac Travnik očito više neće funkcionisati na toj osnovi i neće raditi. Kompanije Fortitudo i Master Fashion zajedno s još nekoliko poduzeća riješili su pitanje uposlenja gotovo 1100 radnika, a u narednih nekoliko mjeseci očekuje se uposlenje još oko 200 radnika. U kantonu Središnja Bosna na birojima se nalaze više od 40.000 nezaposlenih. Stručnjaci ističu kako je jačanje javno-privatnog partnerstva najbolji put za izlazak iz krize bosansko-hercegovačkog gospodarstva.